Ovo je zanimljivo, pitanje broj 2. Koja je najveća laž o pamćenju koju nastavnici pričaju? Ovo mi je jako drago pitanje. Najveća laž o pamćenju, općenito, ali za školu, je da je nebitno, da je nevažno. Nije fokus na pamćenju, fokus je na razumijevanju. Pa bez pamćenja ništa ne funkcionira. Možeš ti biti Einstein, znat sve najbolje teorije, izmislit neke teorije fizike, ali ako te, ne znam, pogodi lonac u glavu i dobiješ amneziju i ne sjećaš se ničega, pa vrijedi li ti što si Einstein ili što razumiješ sve? Pa ne vrijedi ti. Pamćenje nam je važno. Bez pamćenja nema ni razumijevanja. Zašto? Pa možemo reći da je razumijevanje što? Povezivanje nekog novog znanja sa prijašnjim iskustvom. To je ono, to funkcionira ko ono, sad mi je jasno. Pa ne može ti se to dogoditi ni tebi ni djetetu ako nemaš pamćenje. Jel' tako? Znači, pamćenje nam je jako bitno. Ono što je problem, kad se u školi testira samo pamćenje, samo suhoparne činjenice, s tim se ni ja ne slažem. Ali iz nekog razloga nastavnici, profesori, školski sustav demonizira pamćenje, a bez toga nam ne ide. I baš zbog toga što demonizira pamćenje, onda ne uče metode ni super učenja, ali ni super pamćenja. Znači, postoje, možete si to izgooglati, svjetski prvaci u pamćenju, koji pamte nevjerojatne količine informacija i to praktički nakon samo jednog čitanja. Ne znam, zapamti promiješani špil karata u manje od minute, zapamti tisuće i tisuće znamenaka, nekakvih riječi. I najbolje od svega toga je što se ti ljudi nisu rodili, ne znam, sa većim mozgom, sa nekim super pamćenjem, nego su vježbali metode pamćenja. Jer djeci ne treba da pamte toliko nekakvih gluposti kao špil karata ili tisuću znamenki, ali koliko bi te metode pamćenja pomogle da dođemo do kvalitetnih znanja. Da možemo bolje razumjeti, bolje povezati, jer se sjećamo nekih drugih važnih informacija. Tako da, to je najveća laž o pamćenju. Pamćenje nije nebitno, pamćenje je zapravo ključno za učenje. Ali nije jedina stvar. Pošalji ovo nekome kome znaš da će ovaj savjet koristiti.